Starodrevni kraljevski klis i njegova duboko usnula ljepotica Kliška tvrđava, povijesno i arhitektonski jedno od najistaknutijih fortifikacijskih zdanja na hrvatskom tlu, nikad još nisu nešto slično doživjeli. Šira hrvatska javnost ipak lako i unaprijed odgonetava. Isključivi krivac nenadanoga spektakularnog osvjetljavanja skrovitoga, neprocjenjivo vrijednog blaga, kao i u golemoj većini svega pozitivnoga što se vezano uz povijesni Kružićev grad na kulturno-baštinskom i promotivno-turističkom planu zbilo u posljednjih 5,5 godina njezina postojanja bez ikakve sumnje povijesna postrojba Kliški uskoci. Onaj tko za Kliške uskoke dotad nije znao, imao je prigodu neposredno se na licu mjesta uvjeriti ili pak čuti snažne odjeke najlaskavijih kritika i čestitanja toj udruzi za izvanredno uspjelu samostalnu organizaciju trodnevne kulturno-turističke manifestacije Uskočki boj za Klis, prvu takve vrste u Dalmaciji i jednu od najboljih sličnih prezentacija ikad viđenih u Hrvatskoj, koja je održana 29., 30. i 31. srpnja 2011. godine u nesvakidašnjoj ambijentalnosti povijesnog Klisa. Kruna je to dosadašnjih napora Kliških uskoka, a osim njih profitirali su i Klis, njegova općina, turistička regija Dalmacija, Hrvatska država, korespondirajuće kulturne i turističke institucije, te ponajviše turisti i ostali posjetitelji. Riječ je o premijerno izvedenom složenom organizacijskom poduhvatu, čiju je okosnicu činio povijesno scenski spektakl rekonstrukcije jedne od nebrojenih bitaka između Uskoka i Turaka, one iz 1532. godine, koja je pred tisućama oduševljenih posjetitelja, gostiju i turista uz cijeli niz atrakcija i popratnih efekata, te uz sudjelovanje 150 kostimiranih sudionika, članova povijesnih postrojbi iz cijele Hrvatske i susjedne Slovenije, uprizorena na otvorenim scenama uzduž cijeloga tvrđavskog kompleksa. A budući da Kliški uskoci uživaju počasni status službene protokolarne povijesne postrojbe Hrvatske ratne mornarice i Splitsko-dalmatinske županije, svečanost uprizorenja oživljene nacionalne povijesti Klisa otvorili su kontraadmiral Ante Urlić i župan Ante Sanader. Potencijalna kliška turistička destinacija tako je, eto, po prvi put u povijesti dobila toliko traženu živu ponudu i to onu elitnog oblika i gabarita. Ukoliko je državi uistinu od vitalnog interesa otpočinjanje procesa otvaranja novih turističkih destinacija, produženje turističke sezone, stvaranje nove turističke ponude i promotivna kreacija novih proizvoda kulturnog turizma, tada bi Kliški uskoci kao organizator, pokretač, promotor i vizionar održivog razvoja od strane nadležnih institucija već sad trebali biti prepoznati, te od njih za narednu godinu svakako dobiti mnogo snažniju materijalnu i prezentacijsku potporu.